potraga. Potraga za nevinošću. Ubojstvo 35 ljudi 28. travnja 1996. u Port Arturu imalo je vidan utjecaj na Australce. Martin Bryant, plavokosi mladić, ubio je tog dana više ljudi nego jedan ubojica u novije doba. Drugi masovni ubojica, Vitković iz Queen Streeta u Melbourneu, Frankum u Stratfieldu u Sydneyu, Hamilton u Dunblaneu, Ryan u Hungerfordu, počinili su i samoubojstvo, ali Bryant je preživio svoju zabavu ubijanja. Veselo se protezao i cerekao na optuženičkoj klupi pred rođacima i prijateljima svojih žrtava. Mnogi smatraju da je to jedno jedino divljaštvo značilo potpuni gubitak nevinosti Australije kao države. Nažalost, ljudska povijest obiluje pričama što oslikavaju kako smo izgubili nevinost koja je trebala biti naše prirođeno pravo. Drugi svjetski rat je jedno od nedavnih poglavlja koje nam govori o tom gubitku. Simon Wiesenthal je direktor židovskog dokumentacijskog centra u Beču. Sudjelovao je u privođenju velikoga broja nacističkih ratnih zločinaca pred lice pravde, uključujući i Adolfa Eichmana. Samo je nekoliko nacista koje je Wiesenthal izveo pred sud pokazalo nekakve znakove grižnje savjesti. Wiesenthalov je odlučan stav proizvod njegova vlastita iskustva u nacističkom koncentracijskom logoru. Jesu li neki zločini toliko nečovječni da su čak izvan Božje moći opraštanja? Mnogi bi odgovorili naglašenim da, zločini poput onog Martina Bryanta i Holokausta veći su čak i od Božjeg oprosta. No taj bismo pogled trebali uravnotežiti jednom od možda najuzbudljivijih istina, istinom o sili Svetoga Duha koja mijenja čovjekov život. Ljudi imaju najmanje dvije velike duhovne potrebe. Potrebu za oproštenjem i potrebu za dobrotom. Ako želimo živjeti pobjedničkim životom, potreba nam je dvostruki dar koji nam Bog nudi. Prvo, Isusovo djelo za nas, drugo, djelovanje Svetoga Duha u nama. Kao što je to netko rekao, Isusa trebam za svoj vječni život, a Svetoga Duha za svoj unutarnji život. Neposredno prije no što je napustio učenike, Isus je znao da su zbunjeni i tužni, te im je naglasio. Ali sad ja idem k onomu koji me poslao. I nitko me od vas više ne pita kamo ideš. Nego, jer vam ovo rekoh, vaše se srce napuni žalošću. Ipak vam istinu velim. Vama je bolje da ja odem. Jer ako ne odem, branitelj neće doći k vama. Odem li, poslaću ga k vama. 50 dana kasnije na pedesetnicu obećanje se ispunilo. Kad napokon dođe 50. dan, svi bijahu skupljeni na istom mjestu. Tad iznenada dođe neka silna huka s neba, kao kad puše silan vjetar, pa ispuni svu kuću u kojoj su boravili. I ukazaše im se jezici kao od plamena i razdijeliše se, te nad svakog od njih siđe po jedan. Svi se oni napuniše duha svetoga, te počeše govoriti tuđim jezicima, kako ih je već duh nadahnjivo da govore. Onaj za kojeg im je rečeno da ga čekaju je došao. Koliku razliku čini naglasak na jednoj riječi? Prije pedesetnice naglasak je bio na riječi tražiti, sad je naglasak bio na riječi primiti. U svojoj moćnoj propovjedi na dan pedesetnice, Petar je rekao, obratite se, neka se svaki od vas krsti u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha, tako ćete primiti dar Duha Svetoga. Ovo je radosna vijest, jer ne čekamo više mi Svetoga Duha. On čeka nas. Ne živimo više s obećanjem, nego u ispunjenju. Dolaskom branitelja, članovi prve crkve u potpunosti su se promijenili. Isus kaže, ja odlazim. Ali kaže, neću vas ostaviti bez utjehe. Poslaću vam duha. I on, duh, će vas učiti svemu. Vodit će vas, hrabrit će vas i tako dalje. Ništa ovdje ne zvuči neosobno. Zvuči tako osobno kako je osoban i sam Isus. Tako mislim da je Sveti Duh Božja prisutnost s nama. Silna snaga koju su primili na dan pedesetnice karakterizira ono doba koje nam je dalo Novi Zavjet.
Danas živimo u promjenjivom svijetu u kojem ljudski moralni kapaciteti daleko zaostaju za tehnološkim umijećima i otkrićima. Neki tehnokrati vjeruju da se tehnologija sada razvija takvom brzinom da će stručnjaci za genetski inženjering uskoro moći stvoriti sasvim novi ljudski rod. Prava teškoća koja ih zadržava jest ljudska priroda. Nikakva količina obrazovanja ili novca ne može promijeniti našu sebičnu egocentričnost. Možda iz tog razloga Biblija kaže da čovjek mora biti nanovo rođen. Dakle, ako je tko u Kristu, on je novi stvor. Staro je nestalo, novo je, evo, nastalo. Psiholozi shvaćaju da nešto s ljudskom vrstom nije u redu, ali se ne slažu oko uzroka problema. Biblija upućuje na to da je naša nevolja izravna posljedica odluke da se pobunimo protiv svog stvoritelja. Ta se bolest u Bibliji naziva grijehom. Radi se o prekinutom odnosu s Bogom. To je u svezi s gubitkom nevinosti čovječanstva. Izaja je rekao, poput ovaca svi smo lutali i svaki svojim putem je hodio, a Jahve je svalio na nj bezakonje nas sviju. Pratite li vijesti redovito, primijetit ćete da su vodeći ljudi u korporacijama, suci, političari, policajci i stručnjaci jednako sposobni za kriminalno ponašanje kao i siromašni i manjkavo obrazovani ljudi. Nikakva količina novca, obrazovanja ili znanosti ne može djelotvorno promijeniti naše moralno vladanje. Svi smo pogođeni istom bolešću, bolešću koju može izliječiti jedino Bog. Dio posla Svetoga Duha je da održava naše umove osjetljivima za ispravno i pogrešno. Božji duh utiskuje Božju ljubav u naše srce. Mislim da imamo sposobnost razlikovati pravilno od nepravilnog. Sposobnost. No ta je sposobnost otupjela. Još je uvijek u svakome slabašna svjetlost o pravilnosti i nepravilnosti. Ali da bismo uistinu razumjeli što to u punini uključuje, trebamo prosvjetljenje Svetog Duha. U prvoj poslanici Timoteju 4.2 čitamo da ima ljudi koji su ožigosani u vlastitoj savjesti. Ako tvrdimo da vjerujemo da je Isus umro za nas, ali svjesno nastavljamo činiti ono što znamo da je pogrešno, naša će savjest konačno otupjeti. Razmotrite slučaj čovjeka koji vara svoju ženu. Čineći to, on žigoše vlastitu savjest. Čak može tvrditi da je kršćanin, ali sve dok nastavlja istim putem, sprečava rast svoje savjesti i opire se Svetome Duhu, govoreći Bogu ne. Bez Duha je nemoguće slušati Boga i činiti ono što On želi da činimo. Sveti Duh omogućuje da naša ljubav prema Bogu raste i uzrokuje poslušnost. Isus je rekao, ako me ljubite, držat ćete moje zapovjedi. Ali ako nastavim zatvarati svoj um za Božji način življenja, kako je on opisan u njegovoj riječi, tada mogu započeti proces koji na kraju dovodi do odbacivanja Svetoga Duha zauvijek. Ako čovjek svjesno bira činiti što Bog ne da, Bog će od njega naposljetku povući svoga duha. Pavao to kaže ovako. Dolazak bezbožnika bit će dakako u suradnju Sotone popraćen svakovrsnim silnim dijelima, varavim čudesnim znakovima i svakovrsnim pokvarenim zavođenjem, namijenjenim onima koji propadaju za kaznu što nisu prihvatili ljubav prema istini da bi se tako spasili. Zato im Bog šalje djelotvornu zabludu da vjeruju laži. Ako ljudi nastave govoriti ne vodstvu duha, konačno će povjerovati đavolskoj laži i odbaciti jednostavnu istinu Božje riječi. Osobno smatram da je odupiranje duhu povezano sa pitanjem sklonosti našeg srca. Mislim da većina nas zna je li naše srce naklonjeno Bogu ili nije. Mislim da većina nas zna pokušavamo li se izvući i činiti ono što mi želimo, ali spoznajemo možda iz Biblije da je to nešto što Bog nikako ne bi želio. Mislim da većina od nas to zna negdje duboko i mislim da se radi o tom znanju. Ako se izoliramo pred tim, Duh nas neće ostaviti zato što smo Bogu rekli ne, budući da smo svi grešnici, svi smo rekli Bogu ne i to mnogo puta. Duh ostaje uz nas i dalje nas zove, ali ako ustrajemo pri odbacivanju Boga i to trajno radimo, mislim da možemo utrnuti tu svjetlost, postati okorjeli.
Isus je govorio o ozbiljnosti griješenja protiv Svetoga Duha. Zato će se, kažem vam, svaki grijeh i hula oprostiti ljudima, ali hula protiv Duha Svetoga neće se oprostiti nikada. Ako tko rekne što protiv Sina Čovječjega, može mu se oprostiti. Ali tko rekne što protiv Duha Svetoga, ne može mu se oprostiti ni na ovom svijetu, ni na drugome. Postoji nekoliko biblijskih izvještaja o ljudima koji su počinili takozvani neoprostivi grijeh. Jedan je slučaj priča o Šaulu, prvom izraelskom kralju. Nakon što ga je Samuel pomazao, Šaul se obratio, primio je Svetoga Duha i postao kralj, što su ga veoma voljeli i divili mu se. Ali došao je dan kad se Šaul više nije odazvao Božjem nalogu da uništi neprijateljske Amalečane. Njegova je poslušnost bila samo djelomična. Učinio je ono što je sam smatrao ispravnim i vjerovao da će Bog priznati njegovu djelomičnu poslušnost. Nedugo zatim Sveti Duh ga je napustio. Na kraju je zanemario Božju zapovjed i savjetovao se s vračarom u Endoru o predstojećoj bitci protiv Filistejaca. Bog je napustio Šaula i Filistejci su ga pobijedili. Poginuo je pred kraj bitke. Ne poštujući prijekore i upozorenja Božje riječi i Svetoga Duha, bio je zauvijek izgubljen. Danas ljudi često djeluju na isti način. Jasno su osvjedočeni o određenim stvarima do kojih su došli proučavajući Bibliju, pa ipak biraju neposlušnost prema jasnoj Božjoj uputi o tim pitanjima. Tako ponavljaju Šaulovu pogrešku. On je tvrdio da je u potpunosti poslušan Bogu, dok je njegova poslušnost bila zapravo samo djelomična. Dakle, koji se točno grijeh ne može oprostiti? To pitanje je za mene zanimljivo, jer vidim da mnogi ljudi iz ovog ili onog razloga ne razumiju što je neoprostivi grijeh. Matej u 12. poglavlju raspravlja o neoprostivu grijehu. To je u kontekstu Isusova razgovora s nekim židovskim vođama i tiče se pitanja kojom silom liječi. Oni tvrde da to čini Belzebubovom silom, što je zapravo drugo ime za đavola. Pripisali su njegova čuda, njegova iscjeljenja đavolu. Isus pa kaže, to je grijeh koji se ne može oprostiti. Kada se susretnete s Božjom silom i odbacite tu Božju silu, izbrišete je, možete biti jedino na Sotoninom području. Isus je jednom, znate, rekao, ne sudite da vam se ne sudi. A mi često osuđujemo ljude koji imaju različita vjerska iskustva i različite vjerske ideje nego mi, kao da su od đavola. Čini mi se da na tom važnom mjestu moramo biti vrlo obazrivi. Sud o tome pripada jedino Bogu i može biti da Božja sila u njima djeluje na takav način da je mi ne prepoznajemo. Kad je Stjepan, prvi mučenik crkve, propovijedao svoju posljednju propovijed, rekao je: ljudi tvrde šije, neobrezanih srdaca i ušiju, vi se uvijek opirete Duhu Svetome, kako očevi vaši, tako i vi. Iz konteksta je jasno da je Stjepan prije svega rekao da su, baš poput svojih očeva, koji su odbili ozbiljno prihvatiti objave proroka i Božje poruke, odnosno vjerovati im, i njegovi slušatelji krivi zbog istih grijeha. Budući da su proroci bili nadahnuti Svetim Duhom, ti ljudi su se zapravo opirali Duhu. Danas nije nimalo drukčije. Kad nam Duh otkrije biblijske istine, kao što su priznanje i odbacivanje grijeha, pitanje čovjekova spavanja nakon smrti, Božji dan odmora subota, istina da je naše tijelo hram Svetoga Duha, ako ih mi ne prihvatimo, opiremo se Svetome Duhu. Stjepan je podsjetio svoje slušatelje da dugo opiranje Svetome Duhu može odvesti u vječnu osudu. Jedini način na koji grešniku može biti oprošteno zbog opiranja Svetome Duhu je prestati se opirati i prihvatiti Isusa. Pavao je također govorio o žalošćenju Svetoga Duha. Ne žalostite Duha Svetoga Božjega kojim ste zapečaćeni za dan otkupljenja. Pavao još kaže, Duha ne gasite. Mislim da se ljudi prebrzo zabrinu oko toga. Tu u crkvi nalazim ljude koji kažu, ljubim Gospoda, ali se pitam jesam li ugasio Duha ili počinio neoprostiv grijeh. Po mome je to proturječje iskustava.
Ako se doista zanimate za Boga i njegovu ljubav i slično, mislim da niste ugasili duha. Ako vam savjest još uvijek govori što je loše, te želite činiti ono što je dobro. Ako se uvijek osjećate nekako slabi glede toga što Bog želi da učinite, to je jedno, ali reći da je duh otišao iz vašeg života, to ne bih rekao, nipošto. Mislim da prebrzo pomislimo da nas duh napušta. Uopće ne mislim da on tako lako odustaje od nas. Postoji i drugi način na koji nas Satana pokušava lišiti naše ponovno rođene nedužnosti. To čini navodeći nas da odgađamo odgovor na poticaje duha. Satana zna da ako nas uspije navesti da uvijek iznova odgađamo svoju odluku za Krista, mi tu odluku na kraju nećemo ni donijeti. Trebamo upamtiti da ne donijeti odluku za Krista automatski znači odlučiti se za Satanu. Mnogi iskreni ljudi bili su uhvaćeni u ovu zamku i ugasili su duha u svojemu životu. U početku je Bog rekao, neće se moj duh dovijeka prepirati s čovjekom. To je poput rolete. Ako je podignuta, svjetlost ulazi kroz prozor. Ako je malo spustim, spriječi nešto svjetla. Ako je spustim još malo niže, još manje svjetla može ući. Naša teškoća nije u tome da odmah ili već drugi put spustimo roletu skroz do kraja. Problem je proces spuštanja rolete malo po malo, dok napokon nikakvo svjetlo ne može ući. Ako nikada ne započnemo spuštati roletu, nikad nećemo imati nevolje s mrakom. Postoji li išta u vašem životu što zaustavlja svjetlost? Zašto ne biste uredili svoj odnos s Bogom danas? Isus je rekao, što koristi čovjeku ako dobije sav svijet, a izgubi svoj život?